Legendarni zapovjednik Tigrova, Damir Tomljanović Gavran, poginuo je 17. veljače 1994. na Velebitu. Rođen 1968. u mjestu Veljun kod Senja, već 1990. pristupio je postrojbi MUP-a za specijalne namjene u bazi Rakitje i sudjelovao u gotovo svim njezinim akcijama. Nakon osnivanja Zbora Narodne garde pristupio je 1. A brigadi 4. bataljunu koji su zvali Gavrani i otuda njegov nadimak. Bataljun se borio na Banovini i Kordunu, a potom diljem bojišnice u istočnoj i zapadnoj Slavoniji. Sljedeće godine Tomljanović s Tigrovima odlazi na južno bojište gdje uspješno, iako uz velike gubitke, sudjeluju u teškim borbama za oslobađanje šireg Dubrovačkog zaleđa i deblokadu Dubrovnika. Tomljanović, koji je počeo kao vojnik u Rakitju, a potom postao zapovjednik desetine, isticao se primjerom. Već je tijekom boravka na južnom bojištu postavljen za zapovjednika 4., a nakon povratka i preustroja 2. bojne Tigrova. Poslije kratkog predaha, 2. bojna je zbog srpskog protunapada koji je slijedio nakon operacije Maslenica u veljači 1993. upućena na Velebit. Ondje je Tomljanović ubrzo preuzeo i dužnost zapovjednika sektora 1 te bio nadređen svim postrojbama na području Velebita i Podvelebita, a obnašao ju je sve do pogibije. Zbog hrabrosti i odlučnosti, iako jako strog, suborci su ga iznimno cijenili. I visoki časnici su ga cijenili, posebno načelnik glavnog stožera HV-a general Janko Bobetko. Kada se je stabilizirala bojišnica, Tomljanović je upućen u časničku školu, no njemu su bili važniji suborci na položajima. Kada je s dvojicom krenuo u obilazak i postavljanje novih položaja kod Ruje na Tulovim gredama, iz zasjede ih je dočekala rafalna paljba. Jedan je metak pogodio Tomljanovića u glavu i izdahnuo je prije nego što su ga suborci uspjeli izvući. Tomljanovićeva pogibija bila je veliki šok za Tigrove. Bio je iznimno hrabar borac i već s 26 godina obnašao je dužnost pukovnika. Posmrtno je promaknut u čin stožernog brigadira i odlikovan najvišim državnim odličjima. Najveće priznanje hrabrosti ovog ratnika zbilo se u srpnju 1994. kada je predsjednik Franjo Tuđman u Šepurinama kod Zadra svečano otvorio obučno središte gardijskog desantnog pješaštva Damir Tomljanović Gavran.